Dobar dan i lijepi pozdrav, drage gledateljice i gledatelji, u još jednom izdanju TV Koktela u programu Osječke televizije. Što bi se reklo, vi pripremite ambalažu, a mi ćemo u nju uliti sadržaj i to je nekako recept kako funkcioniramo u našem programu već dugi, dugi niz tjedana i četvrtaka iz tjedna u tjedan. Tako će biti i ovoga četvrtka i predlažem da budete s nama i da zapravo na trenutak svi zajedno na neki način odmorimo ili napravimo mali odmak od svih ovih teških vijesti i teških tema kojima smo zapravo usmjereni svih ovih dana, pa preporučam jedan kulturni odmak od svega toga kako bismo u nastavku i našeg programa, ali i dana što slijede, skupili još više snage za mi izvještavati, ali i pomoći onima kojima je u ovom trenutku pomoć najpotrebnija. Za početak vas, baš kao što je to uvriježeno, reći ću to tako, pravilo ili dobra navada, četvrtkom vodimo u Muzej likovnih umjetnosti u Osijeku, gdje evo četvrtkom u 19 sati vole otvarati izložbu. S obzirom da smo u studiju, ne možemo biti i na samom otvaranju, ali zato imamo jednu privilegiju zaviriti prije ostalih u izložbeni prostor i na početku emisije donijeti vam ono o čemu će govoriti uvijek aktualna izložba. Ovoga puta umjetnik je Krunoslav Stipešević. Izložba se zove I Was Call You Tomorrow, a predstavljaju nam autor i kustosica izložbe, s njime dobro poznata, gospođa Valentina Radoš. Jučer smo prije ostalih zavirili u Muzej likovnih umjetnosti kolega Daniel Antunović i moja malenkost. Radovi koji se ovdje vide, ove slike, su nastale u periodu između 84. 85. i 88. kada sam otišao u Njemačku studirati. I u stvari su neka vrsta moga rada koja više ne radim, slikam na neki drugi način sada. Tako da u biti je bilo interesantno vidjeti te sve radove opet jedan put ili ih ne vidjeti, pošto jedan dio je nestao, ih vidjeti na jednom mjestu. Ne. Kod mene je to tako da moji radovi nastanu u glavi, ali ponekad je do realizacije potrebno duže vrijeme. Tako da, na primjer, monografija ova sa Glasom Slavonije je jedna ideja koja je nastala 2008. koja do sad jednostavno nije imala mogućnosti da se realizira. I na svu sreću sad smo našli u suradnji sa Glasom Slavonije izašla u onakom izdanju kako sam ja zamišljao. S obzirom na to razdoblje od 1980-ih i ovih 2010-ih, da ih tako nazovem, što spaja, dakle, radove iz onog razdoblja i ovoga sada? Dobro pitanje. U biti sve je uvijek spojeno u mom radu. Tako da su u stvari ove slike, bez obzira na te teme, na primjer, u mnogih radova je vrijeme tema, tako da, ili u naslovu se navodi. Ja tako radim. Kod mene je u stvari jedan rad koji sam napravio u 80-im godinama, još uvijek, na primjer, jedan, ovo iza nas je 100 sati slikanja, koji je nastao 1984. U prosincu. I to je 100 sati slikanja, to je stvarno 4 dana i 5 noći slikanje. I napravio sam onda, sljedeće godine sam bio napravio drugih 100 sati slikanja na taj način da sebi samome dokažem kako vrijeme je, bez obzira što ga ja ponavljam i na način na koji ga ponavljam, uvijek drugačije. Tako da sam recimo tu sliku koja je u međuvremenu nestala, sad sam je ponovo napravio u jednom novom izdanju. Tako da, i pretpostavljam, nekako mislim ovih dana, isto i u zadnjih mjeseci kako radim na ovoj izložbi, sam u jednom
sa samim sobom dijalogu, gdje bi možda tu drugi 100 sati slikanja napravio još jedan put, ponovo, ne, na istom formatu, isto se. Tako da, u stvari, to, znači, jedna slika koja u tri načina vremenski, ali jedna tema, ne. Tako da, šta da kažem, jedna iz 1980. godine je još uvijek u mojoj glavi aktuelna. Možete li nam malo objasniti ovu igru riječima i vremenom u naslovu izložbe I Will Call You Tomorrow? To je bila jedna greška koja mi se desila kad sam se pojavio, kad sam ušao u klasu i predstavio se budućem profesoru. Donio sam mapu na pregled i da vidimo mogućnosti da nije bila mogućnost postdiplomski koji sam ja želio, morao sam, kod njih to se zove majstašula, nego sam morao prvo proći akademiju da bi mogao ići na taj majstašula, da bi dobio majstašula. I onda sam, moraš pokazati mapu i razgovarati sa, tako je princip, onda to on primi u svoju klasu, ne. Na taj način se primjeni na akademiju. I znao sam da je to velika, ozbiljna, bio sam naravno uzbuđen i onda ja sam ga stvarno bio zvao dan prije telefonom i on mi je rekao da dođem sljedeći dan da ima sastanak klase i to je, onda sam ja, prvo što sam, on je ogroman, velik, imao kosu veliku i naravno od samog uzbuđenja, znajući koliko je to bitno za mene, da jednostavno sam to izgovorio. Izložba I Will Call You Tomorrow je koncipirana kao jedan dio 24. Slavonskog bijenala i kao takva dakle se radila u isto vrijeme kao i Slavonski bijenale, ali vremenski se pomaknula u termin koji je sad. Najveći izazov mora biti taj što smo fizički odvojeni od autora, dakle on živi i radi u Njemačkoj, mi smo ovdje u Osijeku i komunikacija je bila preko mailova. Može, izazov nije sad baš možda najbolja riječ, jer je ne u negativnom smislu, ali možda je neki svakodnevni kontakti, kad se nešto treba brzo riješiti, onda je možda lakše kad se nalazite na istom mjestu. Dakle, druga veliki izazov je taj što u prvobitnom konceptu izložbe smo imali neke radove, planirali izložiti radove koji su se nakon godinu i pol dana planiranja uspostavili da su nestali, dakle jednostavno nestali, uništeni, dakle ne možemo im više ući u trag, tako da smo morali izložbu prekoncipirati u tom smjeru, ali to je sve na kraju ispalo jedan dobar dio ove priče i inkorporirali smo to u cijeli koncept, tako da na kraju i ti izazovi su nam dobro došli. Dakle, posjetite Muzej likovnih umjetnosti i upoznajte rad autora Krunoslava Stipeševića, a posjetite i Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku, koje zapravo uskoro kreće u svoju novu sezonu. Biće puno novih naslova, bit će puno prigoda za posjetiti HNK, a jedna je ona koja je prošla, a zove se Rujanski kazališni klik. Posjetili smo za vas dvije predstave. To su bile predstave Tko se boji Virginije Woolf u izvedbi Istarskog narodnog kazališta iz Pule i 39 stepenica u izvedbi Narodnog pozorišta Tuzla. Gospodine Bogdanoviću, Tko se boji Virginije Woolf, naslov Istarskog narodnog kazališta koji je evo konačno gostovao na vašoj matičnoj pozornici, a vi ste opet briljirali. Znate kako, Sale, vi ste moj najomiljeni novinar. Ja vam se moram zahvaliti na ovome. Ja ću sad otići gore i provjeriti da li to je tako, ali iznimna mi je čast i to jako volim prikazati se stvarno s nečim drugim, u nekoj ulozi koju ne igram ovdje u matičnom kazalištu. I mogu vam reći da smo Duško Modrić i ja prilično veliku tremu imali. Mada Duško Modrić, on je onako dalmoš, on će vam reći da nije imao, ali znam pouzdano da je plako i znam pouzdano da je morao popiti pola piva.
Puno bi se tu zapravo zanimljivih detalja dalo iznijeti oni koji su prethodili predstavi, ali ono što smo imali prilike gledati uistinu je nešto karakterno, nešto vrlo, vrlo komplicirano, kompleksno i doista teško. Da, odgovor je u jednom imenu, odnosno u jednom imenu i dva prezimena. Damir Zlatar Fraj. Slušajte, reditelj ima veliku ulogu u kazalištu, vi znate, to je čak i bolje od mene. On je iščitao na taj način Virginiju Woolf, ona se, data mu je sloboda u njegu u kazalištu kojem je radio da smije dramatizirati određene dijelove, prilagoditi. I to je tako jednostavno, ona se dobro vodio, mi smo na svu sreću dosta dobre zanatlije svo četvero glumaca i onda smo jednostavno uspjeli iznijeti te njegove ideje, ali moram reći da je početna ideja uz naše nadopune počela, potekla od Damira Zlatala Fraja. I to je to. Vaša partnerica na sceni je Nela Kočiš, dakle, riječ je o dvijema obiteljima zapravo. Na koji ste način gradili svoju ulogu? Pa ja sam gradio svoju ulogu samo tako da budem bolji od Nele. To mi je bila glavna misao vodilja. E sad, šalim se. Znate kako, to je jedan vrlo kompleksan lik. Naravno da se informirao u prvom momentu. Informirao sam se, išao sam, gledao sam film. Naravno, Virginia Woolf, gledao sam splitsko kazalište, HNK Split je radio Virginia Woolf, a sad sam čuo da ga je Rijeka radi. Pogledao sam sve moguće predstave gdje postoji Virginia Woolf i onda sam vođen Damirom Frajem tražio neka rješenja koje sam imam, odnosno kopao po sebi, što bi rekli glumci. Mislim da su uspjeli, vidjeli ste da je predstava prilično zahtjevna fizički. Imao sam tu privilegiju da živim s mojim, mogu ga nazvati bratom Duškom Odrinićem u Puli kad smo se pripremali i onda smo vjerovali ili ne trčali i govorili tekst. Ovo je baš, bar naše scene, mi smo to vježbali bukvalno uz sport. Sjajno. I kako je istarska publika, odnosno pulska publika, koja je, vjerujem, nešto drugačija, temperamentnija od ove osječke, prihvatila ovu predstavu? Super. Mi tamo igramo tako da je publika na sceni. Jel? I mi tamo smo igrali, sad nemojte me držati za riječ, neki 15-ak puta, uvijek je sve puno bilo i sad igramo u 10. mjesecu još dvije i s tim da je publika na sceni, čime je još intenzivniji doživlje predstave, znači još je jače ovo što mi odigramo na sceni. Pa dojmovi su super, puno je bilo publike, mislim da su lijepo prihvatili predstavu, da su dobili, i ja sam barem imala dobar osjećaj da uživaju i da prate predstavu, ja sam zadovoljna. Sama predstava je vrlo kompleksna, čuli smo i od gospodina Bogdanovića da je njemu bilo vrlo zahtjevno raditi zapravo na ulozi. Vi ste u alternaciji s Helenom Minić-Matanić. Kako ste vi pročitali svoj tekst i Virginiju Woolf? Pa mislim da ono što sam ja pročitala se vidjelo večeras na sceni, naravno uz pomoć režisera Damira Zlatara Fraja. Ja sam se sama pripremala, naučila tekst, imala nekoliko proba s kolegama i to je bilo to. Danas sam igrala šestu predstavu. Što je ono možda najkompleksnije, odnosno u čemu ste morali dati najviše od sebe u ovoj ulozi? Pa mislim da je najveći zadatak bio uklopiti se u ovaj sjajan tim koji na sceni je i uklopiti se s njima u dvije probe i da im ne smetam, da im ne odmažem i da oni mene prihvate i nadam se da smo u tome uspjeli. Vi ste zapravo u ovoj podjeli danas bili jedina članica Istarskog narodnog kazališta, tako je li da. Tako? S obzirom na to, kako je temperament slavonsko-dalmatinsko-srpskih glumaca bio u cijeloj ovoj priči za vas? Pa, za mene sjajan. Ja volim da je miksana i raznolika ekipa. I mi se odlično slažemo i privatno, pa tako i na sceni, tako da ja sam stvarno zadovoljna. Onda sam uskočila u takvu predstavu koja stvarno mislim da je dobra i više nego dobra i još u svakom ekipom i gledat takve glumce na sceni i ja sam zahvalna na danoj prilici. Imali smo jedan poseban osjećaj, jednu dodatnu tremu, kao da je bila premijera neka, jer ipak pokazujemo se našoj vjernoj publici koja nas pozna u nekim drugim ulogama sa jednom skroz drukčijom vrstom predstave kakve do sad još nismo igrali u Osijeku. Tako da nam je to bio nekako jedan čarobni moment koji bi trebali pokazati ljudima.
Damir Zlatar Fraj je zapravo redateljsko ime koje uvijek nekako drugačije čita možda poznate tekstove. Što je ono što je od vas uspio izvući kada je glumački habitus u pitanju? Iz mene uspio izvući da se uklopim onako po njegovim zamislima. Znači da sam odradio zadatak koji mi on zadao i jako smo kopali po sebi, da tako kažem. Od čitačih proba do krajnjeg postavljanja jako puno smo radili na istraživanju i tih emocija i tih stanja i dijelili smo tekstove na jedne komade pa smo secirali doslovno svaku osobu, kakva je ona, što je ona i kako se ona ponaša i zašto je takva i zašto se njih četiri uopće našli. U glazbenom dijelu priče tu je Lana Del Rey. Je li to bio možda i izbor glumaca ili je izabrao To je redateljev izbor, da. Ipak, on je jedan sjajni vizualan tip čovjeka koji ono dogovori, izlaze bajke iz njegovih ustiju, da. Ima, jako je slikovit i to je pretočio i na scenu i to pretači inače na scenu. Ako budete imali prilike pogledati još neke njegove predstave, stvarno odskače od ostalih. Naslov s kojim ste ovoga puta pred osječkom kazališnom publikom je 39 stepenica Alfreda Hitchcocka, veliki, zahtjevan i kvalitetan zalogaj. Moram reći, to je u stvari adaptacija romana po kojem je Alfred Hitchcock radio film. Tako da vrlo je zahtjevan u tom smislu da četiri glumca igraju sve na sceni i sve uloge, radimo sve na sceni. Tako da vrlo je teško u ritmu, znači da napravimo dobar ugođaj publici. Mislim da smo to uspjeli. Ovo je veliki svjetski hit prije 10 godina. Evo sad smo razgovarali pa ste rekli da je igrao i ovdje. Da ste gledali neku predstavu u 30-15. Tako da vrlo je aktuelna i, kažem, igra svugdje. Mi smo dobro prošli sa ovom predstavom u Bosni i Hercegovini. Dosta smo proputovali s njom, ja mislim, bili smo čak i u Turskoj. Od tamo smo došli, tako da mislim da će publika u Osijeku uživati u večerašnjoj predstavi. Četiri glavne uloge, četiri glumca, što je dopalo vas? Pa, ja gledam u stvari tog jedinog lika koji ne igra druge likove, Richarda Hennaya, koji kao u filmu i u romanu priča što govori, bježi od, nespretno je došao u situaciju da je neka žena ubijena, povezali su ga sa ubojstvom i on sad pokušava da pronikne ko je sve to napravio, ko je ubio ženu na početku samog filma, odnosno predstave, ali sve kroz neke komične gegove koje sam mogu reći i dramaturg pisac koji je adaptirao roman Johna Buhana, uspio da napravi zaista izvanredan komad u kojem glumci mogu da pokažu sve ono što umiju na sceni. Tako da, velika koordinacija, velika koncentracija, kao što sam rekao, mi 2 litra vode popijemo dok igramo u predstavu. Vrlo interesantno, prije svega nama, mi uživamo u igri, a evo, posle predstave se možemo vidjeti, vjerujem da ćete i vi uživati u njoj. Kako je turska publika reagirala na ovu predstavu? Pa pošto je bio prijevod, a dosta gegova ima, zaista su bili oduševljeni, ja moram reći da su nas čekali. Oni potpuno drugačije doživljavaju teatar kao mediji, znači njima je, ne trebaš se pojaviti u sapunici, ne moraš biti neko ko stalno se vrti na TV-u da bi ti neko tražio autogram, da bi posle predstave, nego njima ono što se svidi, oni to proprate. Tako da su nas dočekali posle predstave, oko 100 ljudi iz publike koji su htjeli da se slikaju i tako da jednostavno se upoznaju s nama, što je nama bila velika čast i onako malo iznenađenje. Ali predstava je bila titlovana, tako da su imali, i mi smo čak u nekim sekvencama naučili nešto turskog jezika, tako da smo uspjeli neke stvari da kažemo na tursku, što je njih fasciniralo u određenim trenucima, tako da su bili baš. Igrali smo 3 večeri i svaki put je predstava bila puna. Predstavu je režirala Nina Kleflin, osječkoj publici također poznata redateljica. Što je ona unijela tu i kako je pao izbor da upravo ona potpiše režiju ovog komada? Pa šta ja znam, uvijek
postoje glumci, ali koji vole da rade s određenim rediteljima, ja sam taj koji volim da radim. Ja rijetko radim jer sam upored i ravnatelj, direktor pozorišta u Tuzli, tako da kada radim, radim s Ninom Kleflin. Ovo je već naša treća suradnja i vi vrlo dobro znate, Nina je jedna od najboljih rediteljki, ne samo u Hrvatskoj, mislim u regionu, tako da ona ima još mnogo toga da uradi u teatru, često je gost kod vas i zasluženo radi, mislim da je uradila sve što je radila. Ja sam gledao i opere i sve što je radila Nina kod vas, tako da mislim da suradnja s Ninom je nešto posebno, uvijek iznova nešto se novo nauči, nešto novo pomjeri u teatru, a vi ćete vidjeti u ovoj predstavi. Iako predstav ima svoje zadatosti, da je Nina ipak svoj humor, ta komičku crtu koju ona posjeduje, uspjela da unese predstav. 39 stepenica, koje je najteže preskočiti? Pa najteže je preskočiti onu stepenicu pripreme predstave. Dakle, dok predstav još ne ugleda svjetlo dana, dok ne izađe pred publiku, čini mi se da je ta stepenica najzahtjevnija. A onda kad već bude premijera i kad krenu reprize, te stepenice idu onako same od sebe. Puno znanja se potroši dok se ne pređu sve, ali sa užitkom, sa uživanjem i onako nadahnućem, čini mi se da ih pretrčimo za 2 sata. Vrlo zahtjevna predstava. Kakva je uloga dopala vas i evo kako biste se opisali u ovoj predstavi? Pa ja sam, mogu reći, u procesu predstave nekako uskočio u predstavu. Dakle, igrao je drugi glumac koji je igrom slučaja odustao, pa sam ja bio kao prva ili druga opcija. Igramo preko, ne mogu reći, znam da je u filmu 140 likova. Mi smo nekako to malo štrihali, nema 140 likova u predstavi, ali igram sigurno 15 likova za koji ne mogu reći koji me draži, jer sam, čini mi se, u svakom našao ono, kako mi tu glumica volim reći, zrno lika, pa mi je svaki drag, jel? Ali igram, čini mi se, preko 15 likova u ovoj predstavi. Brze su zamjene i kostima i scenografije, mi smo nekako i tehnički radnici tu i glumci. Znači, u predstavi stvarno imamo dosta posla i dosta je zahtjevna za igrati. Dosta se zapravo na studiju glume pozornosti pridaje upravo tim transformacijama. Bi li ova predstava mogla biti jedan ogledni primjerak kako se brzo i kvalitetno transformirati iz jednog lika u drugi? Naravno, to je stvarno vježba. Mislim, predstava kao predstava je dobra vježba za baš to što ste vi opisali. A na akademiji se uče takve stvari, međutim, kad se uđe nekako, kad skočite u taj bazen, onda se snalazi, čini mi se, najviše pomoću talenta. Znači, glumac bi stvarno trebao biti talentovan, brz, da dobro razumije pozorište, da voli pozorište, da bi se snašao ovakve vrste predstave. Jer na akademiji koliko toliko imamo prostora da izučavamo transformacije, ali ovdje čini mi se da treba puno više od toga. Trebalo bi malo više iskustva da bi se ovakva predstava mogla iznijeti. Ako smijemo zaviriti malo iza kulisa i doznati, je li bilo ponekad da je netko kasnije u transformaciji, da je netko nekoga čekao ili da je jednostavno nešto tehnički zapet? Znate šta, predstava je zamišljena tako da dramatur koji je pisao predstavu zamislio je da, u stvari zamisao je da kao 4 glumca ispričaju film na sceni. I mi tako to i pristupamo. Dakle, dobro došli u pozorište. Ja sam Edis, ovo su moje kolege. Mi ćemo vam ispričati jedan film o 39 stepenica od Alfreda Hitchcocka. Ako budu neke greške, nemojte nam zamjerati jer ćemo se mi truditi da vam to što bolje ispričamo. Naravno, takav je koncept, kad bi se upala predstave desilo da mi napravimo grešku, čini mi se da je sasvim dovoljno da kažemo izvinite, ovo je greška, mi ćemo sada ponoviti situaciju pa ćemo vam to odigrati kako treba. Tako da se i greške čitaju kao dio predstave. Evo ga, u kazalištu biti, Hrvatsko narodno kazalište je posjetiti, uvijek je inspirativno jer, kako se to kaže, a jedno mi je u razgovoru rekao redatelj Ivan Leo Lemo, najljepše se sanja u toplini kazališta, pa probajte. A dobro se sanja i u toplini kina, kažu neki, ljubitelji filma pogotovo, pa vas stoga pozivamo da u ponedjeljak 21. rujna u 20 sati pogledate predpremijernu izvedbu u kinu Uranija, film Zvizdan Dalibora Matanića, dobitnika nagrade žirija na Filmskom festivalu u Cannesu i hrvatskog kandidata za Oscara 2016. godine. To je nešto što svakako morate pogledati. Ja se jako veselim jer konačno ćemo moći vidjeti ono što je napravio Matanić u ovom filmu i procijeniti
donijeti svoju prosudbu i je li film zaslužio sve ove panegirike koji ga prate od same premijere i pojavljivanja na festivalima, ili pak možda to baš i nije tako, to ćemo vam u svakom slučaju prenijeti. Važno je znati da će se predpremijera održati uz nazočnost samog Dalibora Matanića, producentice filma Ankica Jurić-Tilić, glumačke postave, a film će se u redovnom programu na redovnom kinorepertoaru naći od 24. rujna. Dakle, ako ne uspijete u ponedjeljak zauzeti svoje mjesto, a treba ga rezervirati u svakom slučaju na portirnici kinotografa Uranija, onda od 24. rujna valja pribaviti svoj stolac i svoju ulaznicu za ovaj film. Ono što me također veseli jest sjajna vijest koja je stigla na samom kraju ovogodišnjeg filmskog festivala u Veneciji, gdje je hrvatski kratki film Beladona redateljice Dubravke Turić osvojio glavnu nagradu i tako postao najbolji kratki film ovogodišnjeg, ovog slavnog festivala. Dobra je to prigoda i sjajan povod za pozdraviti u programu Osječke televizije i TV Koktelu autoricu, zapravo glavnu i odgovornu za ovaj film, Dubravku Turić. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Lijepi pozdrav i vama i hvala vam na ovom gostovanju. I pozdrav svim dragim Osječanima koji tamo imam puno prijatelja, posebno gospodina Valtera bih htjela pozdraviti. Evo, hvala lijepa u ime svih vaših prijatelja i naših gledatelja, ali i naše osobno što ste u vrlo zgusnutom rasporedu pronašli vremena iza nas. Kakvi su dojmovi, gospođo Turić, nakon povratka iz Venecije? Joj, znate šta, sjajni, šta da vam kažem. Mislim da još se zapravo dojmovi nisu skroz slegli. Još nam je sve malo u polusnu. On tamo tako veliko priznanje dobit, uopće ući u konkurenciju od toliko malo filmova i još na kraju na to sve dobiti nagradu, bilo je stvarno iznad svih očekivanja. Svi smo jako uzbuđeni još uvijek. Puno nas je čestitaka, ali i obaveza dočekalo ovdje. Zgusnut je malo raspored. Dosta smo svi umorni, ali neka, to sve ide u posao, jel? To je onaj slatki umor i slatke brige kako što više toga stići napraviti po povratku, ali vjerujem da je ova nagrada koja je pristigla od žirija u čijem je stolcu sjedio i redatelj filma Kad jaganjci utihnu, velika stvar. Tako je. Ono što je bilo najljepše od svega je da mi smo nakon dodjele nagrade pričali sa žirijem dosta dugo. Oni su stvarno bilo im je jako drago što su mogli nagraditi film. Oni su ga gledali pomno i analizirali ga isto tako pomno i bilo je stvarno fascinantno slušati njihove komplimente. Film još nismo vidjeli, a možete li nam reći pokoj detalj o samom nastanku filma, kako se rodila ideja i tko je sve sudjelovao u radu? Da, pa ovako, radi se o kratkom filmu koji traje 17,5 minuta. Film govori o predrasudama, o empatiji i tako, ima jednu malu postratnut jedan motivčić, ali obzirom da se stvarno radi o kratkom filmu, ja ako vam ispričam tri rečenice u njemu, ja ću ga zapravo prepričati. Da, to... I nemojte se ljutiti, ali nekako umanjila bi vam možda gledališni doživljaj, pa bi možda to ostavila ovako, evo, na ovom nivou. Može, poštujemo to, jer zaista smjestiti kvalitetnu priču u 17,5 minuta nije nimalo lak zadatak, stoga poštujemo ovu vašu odluku. Ali da, znate da smo znatiželjni, pa ga jedva čekamo pogledati. Kad će to biti moguće? Da, pa ovako, mi smo ga prijavili na Zagreb Film Festival i njihovi rezultati koji se ove godine pomaknu sa listopada na studeni. Znači, oni će rezultate objaviti negdje najvjerojatnije sredinom ili krajem listopada i nadamo se tu našoj hrvatskoj premijeri. Naravno, dok oni ne objave rezultate ne znamo. Prije toga ne smijemo ga nigdje javno prikazivati jer ZFF ima
Hrvatsku prvenstvo premijere i tako, evo, držimo palčeve da će se to odigrati tamo. Nadamo se da će i do osječke publike film doći, veselimo se tome. Još jednom upućujemo cijeloj autorskoj ekipi iskrene čestitke na ovoj zaista, zaista vrijednoj nagradi. Pratit ćemo i dalje vaš rad i recite nam još samo tko je sudjelovao u radu filma. Ovako, u radu filma od glumaca sudjelovali su Aleksandra Naumov, ona je debitirala ovaj put na filmu, međutim ona je kazališna glumica inače iz Zagrebačkog kazališta Trešnja. Mm-hmm. Gospođa Nada Đurevska, inače veliko ime u bosanskoj kinematografiji, sjajna glumica koja, evo, još jednom hoću zahvaliti što je pristala sudjelovati u ovom projektu. Obrana i zaštita imena Višnje su naslovi gdje je glumila. Tako je. To je ona sjajna jedna diva zaista. Lana Barić, koju ja mislim da ne treba posebno puno predstavljati. Apsolutni briljant hrvatskog filmskog glumišta. Prekrasna glumica koja bi god dođe napravi dar mar. Zatim tu je Anita Matković, to je gospođa koja inače glumi u kazalištu slijepih i slabovidnih u Zagrebu. Mm-hmm. Isto ovo je njezina druga uloga na filmu. I Dražen Kin, koji mislim isto da ne treba posebno predstavljati, koji je pristao na jednu vrlo malu ulogu, ali sjajno je odigrao i stvarno mu se zahvaljujem na tome. Branko Linta, snimatelj, sjajan posao, vidit ćete i sami. Mm-hmm. Zdenka Gold, producentica. Ivana Ivišić, koja radi promociju, to zahvaljujem im svima na velikom strpljenju sa mnom. Željka Burić, scenografija. Morana Starčević, kostimi. Snježana Gorup, šminka. Zvuk, Dubravka Premar i Ivan Zelić. Snimatelj Tona, Hrvoje Petek. Tako, jedna stvarno sjajna, sjajna ekipa, vrhunski profesionalci. I eto, imala sam sreće ih sve okupiti. Puno su mi pomogli i tako, to ovo je jedna nagrada koja je zapravo od svih nas skupa. Svi su zapravo oni utkali dio sebe i svoje profesionalne osobnosti u ovih 17,5 minuta. Uratka koji se zove... i takav Beladona. Koji se zove Beladona, tako je. Pozdrav cijeloj ekipi i želimo vam puno uspjeha, a Beladonu ćemo dočekati raširenih ruku, bilo na filmskom platnu ili pak na nešto manjem ekranu, kako god to bilo, samo nek nam brzo dođe. Hvala vam, potrudit ćemo se da Osijeku pošaljemo što prije neku kopiju. Hvala vam lijepo, puno na vašoj podršci i pozdrav svima. Tu smo za sve buduće projekte kako bi naša publika bila što je moguće kvalitetnije i promptnije informirana o svim novostima. Pratit ćemo vaš rad. Bila je ovo redateljica filma Beladona Dubravka Turić. A ovu filmsku minutažu u TV koktelu ili filmski sloj sastojaka ovog jednog koktela zaključit ćemo super informacijom također koja je stigla danas, a to je da će zaista sjajan film Ivone Juke Ti mene nosiš, u kojoj jednu od glavnih uloga glumi Lana Barić, spomenuta i iz filma Beladona, konkurira za nagradu Europskog Oscara. Ušao je u konkurenciju, stoga držimo palčeve i Ivoni Juki i filmu Ti mene nosiš, jer zaista svaka od 155 pogledanih s moje strane minuta zaista u punom svom opsegu zavrijeđuje biti u konkurenciji ovako vrijedne nagrade. Toliko o filmu za ovaj tjedan, a sada o židovskoj kulturi i to tjednu židovske kulture koji je istina iza nas, ali ima puno uvijek zanimljivih informacija kada je ova zajednica u pitanju. Srdečno u svom društvu pozdravljam danas vrlo strpljivu, a uvijek šarmantnu gospođu Nives Bajsman iz židovske općine, koordinatoricu Europskog dana židovske kulture. Lijepi pozdrav, dobrodošli. Lijepi pozdrav i vama. Hvala što ste me pozvali. U ovoj emisiji zapravo smo u jednom vrlo onako značajnom trenutku za židovsku zajednicu, jer Rosh Hashana ili židovska nova godina je iza nas, ali Jom Kipur ili dan pomirenja je ispred nas.
Tako je. Znači... A mi smo se smjestili negdje na sredinu, otprilike. Mi smo se smjestili sada u sredinu, znači tamo su sada dani pokajanja koji nastupaju nakon Roš Hašana i traju sve do Jom Kipura. Ove godine Roš Hašana je počela u ponedjeljak, što znači sad prije dva dana, tri. Inače, praznici židovski počinju na večer, tako da je zapravo u nedjelju na večer počeo. To se zove Erev Roš Hašana. I mi smo, naša židovska općina, bili u Subotici zajedno s našim prijateljima iz Subotice, iz njihove jevrijske općine, dočekali taj praznik. Inače, Nova godina, odnosno Roš Hašana kod židova, nema nekakvu poveznicu veliku sa Novom godinom 31. prosinca. Mm-hmm. To nije nekako veliko slavlje, šampanjac, vatromet, nego je to vrijeme kada trebamo gledati unazad što smo loše napravili u protekloj godini i što možemo popraviti od toga što smo loše napravili, pa da u sljedećoj godini to napravimo bolje. Također, ovi dani pokajanja koje sam spomenula služe da bi zapravo na neki način tražili oprost od, to jest da bi sagledali koje su nam greške, pa da bi tražili oprost od ljudi koje smo povrijedili u protekloj godini. I na Jom Kipur bi nam onda tada ti ljudi trebali oprostiti, ako su pravi vjernici, naravno. Također, one grijehe, da tako kažem, koje smo napravili spram Boga, normalno za to ćemo se moliti pa ćemo dobiti oprost. Mm-hmm. Na Jom Kipur je dakle dan pomirenja i onda bi trebalo biti nakon toga sve u redu. Tako da je to jedan, znači i Nova godina i Jom Kipur su vrlo ozbiljni praznici. Jom Kipur je veliki post. Za razmišljanje. Za razmišljanje, naravno. Jom Kipur je veliki post, znači oni pravi vjernici ne jedu i ne piju ništa od na večer, jer kada počne Jom Kipur do sljedećeg dana kada završava na večer također. Znači 25 sati traje zapravo taj post. Mm-hmm. To je to recimo isto još ozbiljniji praznik, tako kažem, nego Roš Hašana. Danas se Roš Hašana ne slavi tako, barem u našim zajednicama sa ovog područja, ne slavi tako ozbiljno. Naravno da se malo pogleda unazad i porazmisli o svojim postupcima, ali se napravi nekako malo slavlje ipak u židovskoj općini, tako da se članovi okupe i proslave taj praznik. Ovoga puta je to bila 5776. godina. Upravo startala, tako je. Kakav je zapravo bio doček kod vaših prijatelja iz Subotice? Bila je kratka služba u sinagogi i nakon toga večera koja je prekrasna bila. To pripremaju sve članice ženske sekcije, sve domaća hrana, bogata trpeza što bi rekli. I nakon toga je bend je zapravo svirao jedan već u vrijeme večere lagano, a nakon toga se to raspojasalo. Znači, bilo je zaista prekrasno. Jedva smo krenuli, nikako nismo mogli članove pokupiti u autobus da krenemo kući jer je put ipak dugi pred nama. Toliko je bilo dobro. Zaista su bili odlični. Svirali su sve glazbe ono iz bivše Jugoslavije i naravno židovske koje su naučili. Široko lepezno. Tako je, široko lepezno. Ovaj zapravo put u Suboticu daje mi zaključiti da zapravo dobro surađujete sa židovskim općinama izvan Osijeka. Imamo odličnu suradnju sa židovskim općinama iz cijele bivše Jugoslavije. Sa Suboticom smo posebno povezani, ali sa svim drugima. I sa Zagrebom, i Novim Sadom, Beogradom, Sarajevom, Doboj. Znači, sa svima smo zaista u kontaktu i nastojimo da kad nas god pozovu da odemo ukoliko nam je to zgodno, ukoliko možemo. A isto tako mi organiziramo recimo sada Sukot 26. rujna u Valpovu ćemo imati. Znači, kada druge židovske općine dolaze k nama i mi smo domaćini. Isto tako imamo u proljeće pred Pesah kada isto organiziramo druženje svih općina koje se odazovu. A vi ste koordinatorica Europskog dana židovske kulture za Hrvatsku. Da. Jedna vrlo značajna funkcija, reći ću to tako, ali koja je zapravo uloga tog dana? Europski dan židovske kulture počeo prije 16 godina, obilježavanje zapravo tog dana. Smišljeno je prvo da bude dan otvorenih vrata, da bi ljudi koji nisu članovi židovskih općina na taj dan došli u židovske općine, ne nužno, znači u sinagoge, muzeje, na židovska groblja. Da bi se upoznali sa židovskom kulturom. Znamo da poznavanje smanjuje netrpeljivost, da tako kažem. Pa je onda to recimo bio onaj glavni nekakav cilj.
da ljudi koji ne znaju puno dođu, upoznaju se, nauče nešto o židovskoj kulturi. Osijek je, moram reći, prvi koji se uključio od hrvatskih gradova. Dr. Fischer, čestitamo, prijašnji predsjednik, je na tome radio i mi smo mu vrlo zahvalni što je tako došlo do toga prije, ja mislim, 14 godina da je Osijek počeo. Ove godine, svake godine ima jedna tema za cijelu Europu. Ove godine tema je bila mostovi. Inače, bitna stvar je da se sada, znači kako je krenulo pomalo, znači u nekoliko zemalja europskih, sada u preko 30 država se obilježava taj praznik i ove godine u preko 350 gradova europskih je obilježen. Ove godine u Hrvatskoj, u Zagrebu i Osijeku samo, Split nešto zbog turizma nisu stigli na vrijeme organizirati, ali oni će sad imati 20. Nadoknadit će to, tako je. Rekla sam, tema je bila mostovi, pa smo mi nekako išli da ti mostovi budu poveznica, da se povežemo što sa... Što nije zadaća. Tako je, da se povežemo sa nekim drugim vjerskim zajednicama i nacionalnim manjinama, pa smo pozvali Srpsko kulturno umjetničko društvo Sveti Sava i Stenje. Oni su imali svoj nastup u našim prostorijama i zbor Evanđeoske pentekostne crkve, koji su također napravili odličan, moram reći, nastup. Oni su odabrali nekoliko kompozicija koje su sve imale veze sa židovima i pjevali su nekoliko čak na hebrejskom. Također je nastupila naša klarinetistica mlada Ema Štern, koja je također svirala sve kompozicije sa zborom Evanđeoske crkve, tako da su mostovi bili odmah na dijelu. Izvrsno. U pravom smislu te riječi. I na kraju smo još imali nastup naše plesne skupine, Haverim Shel Israel, što znači prijatelji Izraela. I napravili smo takav nastup da su mali plesači plesali posebno kao za velike, veliki za mali, i nakon toga svi zajedno. Jajno. Imao sam prilike čuti zbor Evanđeoske crkve. To je nešto što zaista preporučam svima od srca, jer vas srci prolaze svakim njihovim ispuštenim glasom, koliko to zapravo zvuči u istinu. I koliko energije i veselja oni to pjevaju. To je zaista prekrasno. Apsolutno. Mene su oduševili. Mene također. I to je nešto što je zaista nezaboravno. Ako imate priliku, poštovane gledateljice i gledatelji, svakako si priuštite taj užitak. Gospođo Bajsman, ovo je prvo gostovanje u mojoj emisiji, u emisiji TV Koktel Osječke televizije, ali svakako ćemo vas, sad kad znam i ovako provjereno koliko ste aktivni, svakako ćemo vas ponovno zvati. Hvala vam puno. Hvala i vama. A mi idemo dalje. Ovoga tjedna je u hotelu Osijek u našem gradu, dakle, predstavljena knjiga Vladimira Šeksa. Bio je to povod da tamo bude i naša ekipa, a prilog donosi kolega Miran Marijašević. Vladimir Šeks u svojem knjiženom prvijencu Slavoniju označava kao najvažniji bedem obrane Hrvatske. Presudna bitka koja se vodila za Hrvatsku se je odvijala u Slavoniji. Tu je bila presudna bitka na u Vukovaru, na Osijeku, Vinkovcima, Županju. Tu se radilo o tome da li će Hrvatska uspjeti ili neće Hrvatska uspjeti. Po Šeksovim riječima, u knjizi je portretirao vrijeme i događaje koji su u teškim okolnostima agresije na mladu državu doveli do stvaranja moderne zemlje. To su neponovljivi događaji kada se je protiv volje cijeloga svijeta, protiv volje i Europe, protiv volje i Sjedinjenih Američkih Država, Hrvatska našla u takvom jednom okruženju, unutar jugoslavenskom okruženju, gdje se srpska imperijalna politika sručila na Hrvatsku, da se Hrvatska raskomada na liniji Virovitica, Karlobag, Ogulin. Posebno mjesto u knjizi rezervirano i za optužbe da je Šeks u ljeto 1991. htio smijeniti Tuđmana i Hrvatsku pretvoriti u novu ustašku državu. A to je bilo infiltrirano od strane KOS-a, da sam ja na čelu jedne skupine zastupnika HDZ-a koji želi stvoriti, promijeniti politiku Hrvatske demokratske zajednice, stvoriti ustašku Hrvatsku koja ima svoje odrede smrti, koja priprema i likvidaciju predsjednika Tuđmana. Sve je to bila jedna perfidna igra i domaćih izdajnika i Kosovaca i drugih. I sve se ovdje dokumentirano razotkriva kako je ta igra propala i kako je ta kolačna kombinacija smišljena.
Recenzent knjige Ivica Miškulin kaže kako knjiga nije namijenjena uljepšavanju prošlosti. Dapače. Treba napomenuti da se Šeks u svojim memoarima nije libio spomenuti manje svjetlih strana novije hrvatske povijesti. Treba napomenuti da se radi o izrazito dokumentarnim memoarima, što hoće reći da su da je gotovo svaka tvrdnja potkrepljena izvornim dokumentom ili citatom iz izvornog dokumenta, i u ovome što sam napomenuo, dakle, leži njihova najveća vrijednost. U ovoj knjizi praćeno je razdoblje od 1.1.90. do 13.8.91. a u drugoj, koja izlazi 7. listopada, bit će obrađeno vrijeme od 13.8. do 31.12.91. Šeks nakon toga najavljuje nove knjige s još recentnijim temama. Lijepo, kad znate što biste mogli čitati u budućim danima, onda sad valja se okrenuti nečem totalno drugačijem od ove tematike. Riječ je o glazbi i riječ je o tome da sam u studio uspio dovesti ljude koji možda još uvijek muči jet lag jer su se nedavno vratili iz Amerike, a naše su gore list i vrlo su dragi gosti u studiju Osječke televizije. Američka turneja je iza Igora Delača i tamburaškog sastava KAS u suradnji, a predstavnik je Daniel Kovačević za Prijatelje, a to valjda jesmo kad su došli u studio Toro, pa prema tome, gospodo, lijepi pozdrav, dobrodošli. Lijepi pozdrav. Hvala vam reći. Jet lag, kako stojimo s tim? Pa, kaže Toro, ja se još nisam izbalansirao, još uvijek mene to malo izgleda više pati nego mog dragog prijatelja. Baš smo sad malo vani komentirali o tome. Još uvijek povratak mi je zapravo teže pao nego odlazak tamo. Ono sam nekako lakše. Nekako mi to ne čudi, ali dobro. Istina, da, da. I ima to svoje razloge. Igore, kako je zapravo došlo do ovog sljubljivanja dviju glazbenih energija? Pa dobro si to rekao. Zapravo, dobro ste to rekli, jel? Mi smo rekli da ćemo biti službeni. Ne, nećemo biti službeni. Zapravo, mi se znamo, naš početak suradnje je započeo, kada to, 2011. nekaj, jel? Pa da, 2011. otprilike, bila je zima, bilo je hladno i mi smo imali jednu zanimljivu pjesmu, zove se Naš Osijek, i baš nam je onako trebalo jedno poznato osječko lice koje bi zapravo... I to da je bio puno veće lice. To si ti rekao. Da. Naravno, Igor nam je bio pravi kandidat za to. Zamolili smo ga za tu suradnju i tako je zapravo počela cijela ova priča između Kasa i Igora. I taj duet je zapravo iznio nas kao nekakav komplet, nazovimo, još tada. Znači, na našim samim početcima. To je sjajan start koji obećava, ali i obvezuje. Reći ću to tako za budućnost, a Novi Fosili bi to nekako zaključili s onim ljubav koja nema kraj. Da, da, pa je. Pa ne, pazi, strašno je važno u takvim prilikama kao što je turneja ova bila, koja je iznad svega predivna, prekrasna. Mi se, evo, i sad javno opet zahvaljujemo Hrvatskoj bratskoj zajednici koja je zapravo nas pozvala da tamo dođemo i omogućila nam cijeli taj boravak tamo. Cijeli taj zapravo splet je dosta i naporan jer ima puta preko 9000 km autobusom. I spavali smo u bezbroj hotela, više ne znam ni broj, ne znam gdje smo uopće pratili. Da, šteta što nismo zapravo. Da imam neke egzakte. Ali vjerujem da se spavalo na sate, odnosno da su se skupljale te minute sna. Pa da, je, istina je, jer je i u takvim okolnostima zapravo jako važno s kim provodiš to vrijeme. Jer to je dosta zatvorenog prostora, ako je klaustrofobičan, to opet ne paše. Međutim, nije bilo ni trunke, nekakvog jaza, barem ja to nisam primijetio, s moje strane sigurno, ne prema vama. Tako da samo mogu reći riječi pohvale, dečki. Što ste obišli, Igore, gdje ste bili i kakve su zapravo reakcije Amerikanki, Amerikanaca ili Hrvatica i Hrvata? Pa znaš šta ću ti reći, ja zapravo nisam do sada znao da je recimo Pittsburgh drugi grad. Što se tiče, pod navodnicima, drugi hrvatski grad, jer ima 400.000 Hrvata. Dakle, ljudi koji su tamo većinom, oni su Amerikanci, ali svi vole reći da su Hrvati. Da, tako su mahom ljudi koji su rođeni već tamo, čak i druga, treća generacija rođenih ljudi tamo koji tek vuku porijeklo odavde, koji zapravo teško ili nikako ne govore hrvatski jezik. Međutim, nose to u srcu i
zapravo dolaze na evo te naše koncerte, odnosno koncerte CFU-a. Pa evo, Youngstown. Čini mi se, jel? Ne Youngstown, kako se zove, poslije, Johnstown. Ima Youngstown i Johnstown, to je jedno malo mjesto u Pensilvaniji gdje su došli ljudi koji doslovno misle da tamo niko ne zna govoriti. Gotovo, nitko. Još jedan recimo primjer je Kenton, malo dublje u srednjoj Americi. Tamo gotovo, da, tamo gotovo nitko nije govorio hrvatski. Ali reagiraju nevjerojatno, oni osjete tvala tu nekakvu energiju. I pjevaju pjesme, recimo. Sve su pjesme gotovo znali, tekstove pjesama po usnama se vidi kako oni zapravo znaju, slušaju to, možda ne znaju što znači, ali slušaju te pjesme i jednostavno zapamte tekst i to izgovaraju i to prilično dobro. To je jedan fenomen koji onako baš nam je upovu. Nevjerojatna je ljubav ta zapravo, koju oni nose u sebi, a zapravo neki nisu nikad ne bili u Hrvatskoj. Ne zna ni gdje, odakle mi je bakan, do koja je zapravo došla prva. Pratići na društvenim mrežama objave fotografije koje si stavljao, vidio sam da je došla jedna legica i rekla da je izašla. Da, to je bilo jako interesantno. To je bilo na jednom pikniku gdje smo svirali. To je, kako je Pittsburgh, rekli smo, možda jedna od najvećih žarišta da, gdje se Hrvati obitavaju. Tako postoje razni dani koji se obilježavaju. To je Kennywood, dakle, jedan dječji park. Pa Kennywood park je inače poznat zabavan park gdje imamo te razne nekakve vrtuljke, čuda. Naravno. Ali u sklopu kojega oni organiziraju takav hrvatski dan. To jednom godišnje se odvija taj hrvatski dan. Dolaze iz svih regija, prevaljuju zapravo dosta velik put da bi došli tamo. I taj piknik zna brojati i po 1000 i 2000 ljudi koji se tamo onda druže slobodno i zapravo je to cjelodnevno jedno fino druženje. I baš tamo se evo dogodilo. I baš je došla legica kao joj, ja sam ovako. Ja gledam sad, kako sam ono pod dojam, stalno ono razmišljam. Kako se obratiti ljudima, jer kažem, dosta ima onih koji neki govore hrvatski, neki vrlo teško, a neki nikako. I sad ne znam kako bi reagirao, na buci nisam uopće skužio, je li ona od tamo ili pa iz Osijeka ili je ona, pa kažem, odakle si došla? Pa kao ja sam tu, baš sam sad uletila nedavno, kaže, u Pittsburghu je na nekog seminaru i tako dalje. A i pao je jedan selfie. Onda kako ne. Moralo se. Evo i putem pozdravljamo njene roditelje. Ne vjerujem da nas ona može vidjeti, ali oni su se odmah javili. Nikad ne znamo, internetski stream čini svoje, pa možda smo u ovom trenutku i u Americi, tko zna. Daniel, je li ovo zapravo tradicionalni neki termin kada oni u Americi ugošćuju hrvatske pjevače i autore ili je to slučajno izabrano? Pa zapravo je ovo termin u kome se već, koja čini mi se 15. ovakva turneja po redu u organizaciji CFU-a, gdje već u ovo doba uvijek netko ide, nekakav tamburaški sastav i znači mi smo još kao mladi tamburaši slušali o toj turneji i htjeli svakako jednom biti dio i te priče i onako samo maštali kako bi se to možda eto jednom i nama moglo dogoditi. Kadeo ga. Čestitam na tome što se dogodilo. Vjerojatno je, odnosno sigurno je nezaboravno i sigurno ćete to pamtiti. Je li ova američka zajednička glazbena suradnja izrodila ili u autobusu u tih 9000 prijeđenih kilometara ili pak u zrakoplovu nekom novom idejom za glazbeno sljubljivanje? Pa vidjet ćemo. U svakom slučaju jako dobro funkcioniramo na sceni. To smo definitivno potvrdili. Imali smo tih 16 koncerata, svaki je bio bolji. I na kraju smo već onako fino to glatko odradili, tako da je ovo sljubljivanje zbilja. Da. Nikad se ne zna, vidjet ćemo. Sve je moguće. Doista, kažemo, učvrstili smo u svakom slučaju jedno trajno prijateljstvo. Da, to je, to mislim sigurno, da to sigurno. Teško. Da. Opet ću ja, parni valjak, bi rekao pusti nek traje, pa onda neka zapravo potraje to što je dulje moguće na radost svih onih koji vole izričaj i jednih i drugog. Tako da u svakom slučaju sve nove stvari, nove glazbene situacije čekamo u programu Osječke televizije vrlo rado. Hvala puno. Mi ćemo kasom morati dalje jer vrijeme curi. Hvala još jednom i budite nam dobro i dođite nam opet. Hvala puno.
Bilo je to sve u TV koktelu za ovaj tjedan, poštovane gledateljice i gledatelji. A kad sam rekao da kasom jurimo dalje, to znači samo za nas koji napuštamo studio trenutno. Vi u svakom slučaju ostanite uz program Osječke televizije, jer od 20 sati u našem programu možete pogledati specijalno izdanje emisije Vruća linija posvećeno izbjegličkoj krizi, a vaš će domaćin u studiju Vruća linije biti kolega Goran Plauder. Doviđenja.